se. Ovdje smo u Francuskoj gdje je Prvi svjetski rat. Ovdje sa engleske strane izvještavam ja, vaš veliki boj. O ne! Probijamo se kroz džunglu. Uspio sam pobjeći. O ne. Ne. Ovoga. Dohvatili su ga. Ne. Moram se maknuti od ovoga. To je nekakva koliba. Možda nađem mjesto za preživjeti. O ne! Tu su, oko mene. Čujem ih. Čujem. Ali ne vidim nikoga. O ne. Ne vidim. O ne. Ne! Vidim ga. Ne. Prijatelj. Prijatelj moj. O ne. Ne. Ponovo špala. Ne! Ne! Ponovo uspio sam doći k sebi. Otkrio sam svoju lokaciju. Tu sam u nekom Džesenovcu. John! O ne, nema njega! Nema njega pa! Hvala što si me spasio, ali sve ti to bilo uzalud. Da imam sin. Sad mi veš! John! John! John!